tak treba biti. Evo piramidu, slažu, super. Da. To je najčešće dijagnoza od početka. Tak se vidi. Da. Da, to je jaje koje ti strčimo koliko ko može sat vremena, nakon jednog kruga gotovi, popijete kavu, sjedete, oko 12 ćemo svima dijeliti medalje za sudjelovanje, neku prigodnu nagradicu i ko bude najbolji hoće dobiti neku drugu nagradu za bolji rad. Da, ona bude tvoj pas. Da, da, već oni imaju brojeve. Evo Zrinka, ovo ti je tu prvo slovo Z. Tu kod ovog stričeka i tete si možete malo probati naočale da vidite... Ja, a, i kako ti se to sve čini? Super! Tak bih htjela! Ha? Ne bi, jel da ne bi? Ovaj, ali neko od nas treba masku nositi. Tako je. Ajmo se dogovorili, evo, ajde, budemo se dogovorili. A, dobro. Ajmo se dogovorili. Vama ćemo jednu masku. Čekaj, dogovorimo se. Če, ovo? Pa, da. Može. Ovaj, dobro. Da, da. Da, da. Da, da. Dobro, Karlo. Ovaj događaj koji smo nazvali Blind Run ili kako bi na hrvatski preveli trka na slijepo, povod je isključivo humanitarnog tipa, znači povodom svjetskog dana slijepih koji je obično 15. listopada svake godine, nastojimo senzibilizirati što je moguće više javnost, mlade, stare, sve generacije za izazove koje danas imaju slijepe osobe. Koliko ima natjecatelja? Pa ima ih oko 200 ove godine, što je značajan napredak u odnosu na prethodnu godinu. Nastojimo svake godine učiniti da broj sudionika bude sve veći i veći. Četvrtu godinu za redom Hrvatski savez slijepih zapravo u suradnji, odnosno s organizatorom, a to je Udruga Djeca za bolji svijet, stvaramo jedan bolji svijet. Rekla bih da trčimo u parovima, uvijek je zajedno lakše, tako jedna osoba je pod povezom, druga je videća na neki način, ili se radi o osobi sa oštećenjem vida koja trči s videćom osobom i zapravo na taj način senzibiliziramo ljude i upoznajemo ih sa specifičnostima oštećenja vida. Ovdje imamo i zgodne punktove, dakle punkt za najmlađe gdje na jedan pristupačan način najmlađi mogu uopće saznati što je to oštećenje vida, kad to imaju njihovi vršnjaci. Infoštand gdje zapravo se mogu dobiti informacije o sljepoći, o pismu za slijepe, dakle o brajci. Imamo simulacijske naočare gdje možete kao videća osoba obuti cipele slijepe osobe i vidjeti kako to izgleda i što je to oštećenje vida. I naravno naš poligon gdje se pod povezom i sa dugim bijelim štapom može stvarno konkretno isprobati kako je taj osjećaj imati oštećenje vida. Sve to zapravo u svrhu da
ljudi s kojima živimo i dio čega jesmo zapravo bolje razumiju naše specifičnosti i ograničenja i da nas bolje prihvate. Evo.